cijene u zavisnosti od periodu i broja gostiju. Prvo je potrebno da se prijavite na sajt Apartmani u Beogradu, zatim da odete u sekciju Moji apartmani. U okviru sekcije Moji apartmani vidjet ćete ikonicu kalendar i opciju cijene izuzeća. U ovoj sekciji standardno do sada ste samo nosili izuzeća, sada možete dodati specijalno pravilo i možete ažurirati vaše osnovne cijene za svaki period u zavisnosti od broja gostiju. Potrebno je da kliknete na izmijenite osnovne cijene i zatim u svako polje unesete cijenu koju želite u zavisnosti od broja gostiju. Mi ćemo sada unijeti za jednu osobu cijenu 70 € koja će važiti u periodu od 1 do 3 dana. Za 2 gosta postavit ćemo 90 €, a za 3 gosta cijenu od 100 €. Kada smo unijeli željena podešavanja, kliknemo na sačuvaj. Iskočit će nam prozor da smo uspješno sačuvali naše promjene. I naše promjene su vidljive u vašem cenovniku. Također, sve vaše promjene možete vidjeti u sekciji aktivnosti